Kao što ste to već imali malo prilike vidjeti, riječ je o tom jednogodišnjem projektu koji mlade s područja općine Donji Andrijevci želi dodatno educirati, uputiti u tu važnost tradicijske kulturne baštine, ali ne samo to, već ih i potaknuti na to djelovanje i na aktivno sudjelovanje u razvoju, stvaranju novih kulturnih programa i kulturnih sadržaja koji se naravno temelje na našoj lokalnoj kulturnoj baštini, a onda ih potaknuti na taj eto, mogući isto razvoj obrtništva, ruralnog turizma i tako dalje. Ciljanu strukturu ovog našeg projekta čine mladi od 15 do 30 godina, s tim da nekako poseban naglasak stavljamo na nezaposlene. Bilo na one koji su završili to neki zanat, neku strukovnu školu pa traže posao, ili pak neki gotovi s faksom pa se isto vraćaju doma i traže posao. Sljedeće, po fotografijama ćete se prepoznati, naravno, tečaj izrade opanaka i drugih proizvoda ili predmeta od kože, naravno kod našeg opančara gospodina Pauna. Sljedeća je zanimljiva aktivnost, tečaj glume ili mala škola glume u suradnji s ovom kazališnom družinom Ivana Prlić Mažuranić iz Slavonskog Broda, a sam tečaj ili školu držat će zapravo naš andrevački glumac Lorenzo Tolić. Onda slijede i likovne radionice umjetnika Lea Pavlovića. Pa imamo naravno i gastroradionice koje će biti u suradnji s našom udrugom umirovljenika, a radionica tradicijskih slavonskih kolača, izrade tih kolača. Imamo naravno i radionicu tradicijskog tekstilnog rukotvorstva. A nadalje slijede i volonterske akcije, zatim i nešto edukativnoga, točnije tribina pod nazivom Ruralni turizam, budućnost ili floskula i edukacija tradicijska kulturna baština, relikt prošlosti ili svjetlo budućnosti. Naravno, među planiranim aktivnostima je i naša tradicionalna državna smotra svirača na tambure i samici. Onda vrlo zanimljivo za mlade bi trebalo biti, hoće biti, naši pub kvizovi, te večer šokačkog stand-upa u izvedbi Tomislava Livaje zvanog Baba Seka. I mogli ste to već skužiti, u čemu je poanta, znači to spajanje edukativnih sadržaja sa sadržajima koji nude to kvalitetno provođenje slobodnog vremena mladih.